Što ako vam kažem da postoji jednostavna navika koja vas može učiniti sretnijima, mirnijima i ispunjenijima, i da je već imate? Zove se Chafe, a danas ću vam otkriti 5 razloga zašto bi trebao postati dio vašeg svakodnevnog života. Chafe nije samo uživanje, to je umjetnost. Umjetnost da usporite, osjetite trenutak i doživite život na dublji način. U svijetu koji nas stalno tjera naprijed, trenutak za Chafe može biti sve što vam treba da se povežete sa sobom i svijetom oko vas. Evo kako Chafe mijenja vaš život. Koliko često živimo u prošlosti ili brinemo o budućnosti? Chafe nas vraća u sadašnji trenutak. Trenutak u kojem dajete sebi prostor za predah i mir i kada sve postaje jednostavnije i jasnije. Prema istraživanju American Psychological Association, svjesno uživanje u trenutku pomaže smanjiti razinu kortizola, hormona stresa kao i tjeskobu. To je poput mini terapije, besplatno i uvijek dostupno. Kada usporimo i fokusiramo se na trenutak, počinjemo cijeniti male stvari, miris kave, zvuk kiše, toplinu sunca, osmijeh voljene osobe. Chafe vas podsjeća da sreća nije u velikim događajima, već u malim stvarima što povećava osjećaj zahvalnosti. A zahvalnost je temelj sreće i Chafe nas uči da je pronađemo svaki dan. Chafe je mala pauza koja vam vraća balans u užurbanom danu. To je prilika da se zaustavite i napunite baterije za ono što slijedi. Chafe nije samo za vas. To je način da se dublje povežete i s ljudima oko vas. Umjesto da jurimo kroz razgovore, zajedničko uživanje u trenutku, bilo uz kavu ili priču, stvara dublje i kvalitetnije odnose. Chafe nas uči da uživanje nije luksuz, već osnovna ljudska potreba. Kada ga prakticiramo, osjećamo slobodu jer biramo biti prisutni i sretni u sadašnjem trenutku, bez obzira na okolnosti. Chafe je više od trenutka uživanja. To je podsjetnik da je život ovdje i sada. Ako želite unijeti više mira i radosti u svoj dan, isprobajte umjetnost Chafe-a. Ako vam se ovaj video svidio, pritisnite like, pretplatite se na naš kanal i podijelite ovo s nekim tko bi trebao naučiti kako usporiti i uživati. I zapamtite, život je pun malih čarolija. Vrijeme je da ih primijetite. Do sljedećeg Chafe-a. Neka vam svaki trenutak donese mir i radost.